našeg nogometnog velikana, naše igračke legende, velikog miljenika Dinamovih navijača, ali i danas sve našeg prijatelja Stjepana Vance. Zauvijek nas je napustio u srijedu nakon duge i teške bolesti u svojoj 82. godini. Posebno smo ponosni što je uvijek bio i ostao vezan u svoj i naš Dinamo sve do zadnjih dana. Osobno sam ponosan što sam s našim omiljenim Štefom bio blizak još iz onih slavnih dana, baš iz povijeste 1967. godine, kada sam prvi put postao dio klubske uprave. Kompletan plavi navijački puk sa suzama i nedjelicom pratio je vijest o odlasku plavog veseljaka i bojeva, nezaboravnog driblera, žonglera, omiljenog člana naše plave obitelji, igrača koji je bio jedan od glavnih potpisnika zasigurno najvećeg uspjeha u klubskoj povijesti, osvajanje kupa velesajamskih gradova, natjecanje koje je kasnije preraslo u kup UEFA i u današnju Europsku ligu. Otišao je samo godinu dana nakon što su nas zauvijek napustili njegovi svoji igrači iz 1967. naši nikad prežaljeni Slaven Zambata i Krasnoda Rora i nešto ranije Zlatko Škorić i Zlatko Mesić. Upravo je Lanza prva asocijacija na Dinamo pokal iz 1967. godine, svojevrsni amblem cijele generacije. Njegova majestralna izvedba u uzvratu polufinala protiv Eintrachta u Zagrebu, kada je lakoćom prolazio njemačke graniče, predstavlja jednu od najsnažnijih uspomena i najvećih rezultatskih preokreta u povijesti našeg kluba.